Koji studij upisuješ? Odlučila sam upisati studij psihologije i forenzike. I u kojoj si fazi prijave? Trenutno sam u završnoj fazi prijave, poslala sam svoje motivacijsko pismo i pismo preporuke i odabrala fakultet. I sad sam upisala tečaj IELTS-a, ne bi li ga što bolje položila i jako sam zadovoljna i mislim da ću ga uspješno položiti. Zašto si odabrao baš ovaj tečaj? Pa u principu odabrao sam tečaj zato što pokušavam upisati studij u inozemstvu i smatrao sam da mi trebaju neke pripreme kako bi položio IELTS i na sajmu sveučilišta sam došao u kontakt sa PHV-om, vidio sam kako profesorica mi predavala i profesorica mi se svidjela. Stoga sam, a i financijski mi je odgovarala ovaj tečaj i također vremenski. I stoga sam odlučio upisati kako bi što bolje položio. I evo, tečaj završen, kako si zadovoljan s njim? Jako sam zadovoljan, dobio sam sve informacije koje su mi trebale, izvježbali smo sve što ja mislim da mi je bilo potrebno da izvježbamo i stvarno se nadam da je ovo bilo uspješno i da ću uspješno i položiti.